Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Zoom. Kao što vidite, nova jesenska shema donosi neke novosti. Tako ćemo i mi s vama biti od ponedjeljka do četvrtka u 13 sati i 15 minuta. I danas vam naravno pripremamo pregršt zanimljivih tema. Bavit ćemo se dnevno političkim aktualnostima kako na lokalnoj, regionalnoj, tako i na nacionalnoj razini. Danas, evo, posljednja vijest što smo izvijestili u našim kratkim blic vijestima. Očito je trenutno prisutna i mala kriza gradske vlasti, tako da ćemo danas kroz emisiju pokušati doznati razloge razilaženja koalicije između SDP-a i Možemo. Također danas ćemo razgovarati i sa našim gostima iz udruge poduzetnika UGP-a sa gospodinom Draženom Orešćaninom na temu novih mjera vlade koja je donešena ovih dana, kako će ona utjecati na poduzetnike. Ali ugostit ćemo i gospodina Severa iz sindikata Hrvatske, nezavisnih sindikata Hrvatske. S njime ćemo također se dodirnuti ove teme, ali fokus će nam biti na zakonu o radu. No, prije nego što nastavimo s emisijom, kratko ćemo samo najaviti da uskoro idemo live u Gradsku skupštinu gdje nas očekuje naš kolega, ali eto, ostanite s nama u idućih 50 minuta, bit će dosta zanimljivo. Grad Zagreb očito više nema vladajuću koaliciju. Svi koji prate Gradsku skupštinu znaju da je uvijek jako zanimljivo na sjednicama Gradske skupštine, no danas nešto posebno se dešava. Je li to potencijalna gradska kriza obzirom na raskid suradnje SDP-a i Možemo? Vidjet ćemo naravno kako će se situacija razvijati. No iz prve ruke, evo, odmah ćemo otići ispred Gradske skupštine gdje se nalazi naš kolega Tomislav Radnić, koji će nam malo više detalja dati danas o aktualnostima što se to dešavalo na ovoj nadopunjenoj sjednici Gradske skupštine koja je prekinuta u četvrtak i danas se nastavlja. Tomislave, dobar ti dan. Bog Sanja, evo, tu smo ispred skupštine. Tu se od jutra zapravo redaju stanke za klub, dakle opća sjednica nije se ni nastavila jer cijelo vrijeme klubovi traže stanke, ne zna se situacija, u biti zna se ili ne zna se kako tko na nju gledano. Evo, spomenula si te krize, bilo je prije kriza sličnih i u bivšem sazivu skupštine, sjetimo se raskida koalicije stranke Neovisni za Hrvatsku sa Milanom Bandićem, pa je vrlo brzo tada Bandić našao nove, kako se to nazivalo, žetončiće koje su nastavili podržavati njegove projekte. Možemo reći da je sada slična situacija, vidjet ćemo, no evo koliko se da opipati i naslutiti, nisu ni SDP-ovci baš složni po ovoj temi. Joško Klisović je dao nekakvu kratku izjavicu ovdje za medije, nije dozvolio pitanja, on još uvijek je kao predsjednik skupštine, iako cijela oporba traži od njega da odstupi, što ga je pozvao i predsjednik gradske organizacije SDP-a Viktor Gotovac da odstupi s mjesta skupštine s obzirom da sporazuma koalicijskog više nema. No evo, Klisović nije dao naslutiti što kani. On će postupiti onako kako stranka kaže, rekao je. A stranka mu je rekla, odnosno predsjednik gradske mu je rekao da odstupi, on nije odstupio, ali kaže da će postupiti kako stranka kaže. Tako da se to može čitati kako god. Sa mnom su Renato Petek, koji je u žiži ovog, možemo reći, raskola ili raskida koalicije, i Slavko Kojić, bivši pročelnik za financije, s obzirom da je puknulo između ostaloga oko ovog velikog kredita koji je holding kani uzeti od 6 banaka 1.810.000.000 kuna. O tom dijelu ćemo sa gospodinom Kojićem govoriti s obzirom da se jako dobro razumije financije. No krenimo sa gospodinom Petekom. Dakle, što se događa? Sporazuma više nema, nema ni suradnje, no nema ni baš sloge u SDP-u. Da, sporazum je raskinut, no nije utvrđeno da li postoji neka nova većina. Ili Tomašević ima neku manjinsku mogućnost dalje nastaviti raditi.
Odnosno, dakle, nas dvoje zastupnika, kolegica Vasić i ja, smo dali ostavke na mjeste predsjednika odbora koje smo bili zauzeli temeljem sporazuma. A još temeljem sporazuma su bile uređeno i pitanje pogotovo mjesta predsjednika Gradske skupštine, što nije razriješeno. I da, pred nama je zapravo sjednica koja nije ni započela, evo od jutra ni jedna minuta rasprave. Sve se čeka, hoće li se eventualno dokazati neka nova većina. Hoće li se, nažalost, možda pojaviti situacija da imamo neke nove žetončiće u Gradskoj skupštini? Puknulo je oko ovog velikog kredita, no puca to već dugo vremena. Evo, čuli smo ovdje, gospodin Gotovac je imao ovu presicu, pitali smo ga, dosta otvoreno je govorio. Dakle, sam je staknuo da ta suradnja uopće nije suradnja, da oni vas ne slušaju cijelo vrijeme, da je on imao puno toga za reći, recimo, oko ovih otkaza u holdingu, no nitko ga, ne samo da ga nije pitao, nego ga nije htio ni saslušati na tu temu. Dakle, ta suradnja je nekako, možemo reći, jednostrana. Vi dižete ruku, oni predlažu, vi dižete ruke, ako vi nešto predložite, oni vas ne žele slušati i možemo reći da je puknulo oko ovog kredita. Dakle, šta se tu dogodilo? Pa naprosto je nestalo bilo kakvog povjerenja da se može nastaviti dalje na bilo koji način u ovom okviru koji je postojao. Ja sam do sada u ovih godinu nešto dana više puta isticao i raspravljao o tome i govorio u medijima i nisam podržao sve odluke. Ostavio sam si tu mogućnost i razgovarao sam i sa predsjednikom Grbinom o tome da se ne moram složiti naravno sa svime, pogotovo ukoliko imam čvrste argumente za to. Jedan takav će biti i danas kad se bude raspravljalo o kreditu. Smatram da ne samo da je došlo u zadnji čas, već da nedostaje dokumentacije i to je ogroman onda problem, jer se može dogoditi da ako bi skupština u bilo kojem formatu izglasala ovakav prijedlog, što je najveće zaduženje u proteklih 15 godina, te vrste, onda bismo se mogli naći u situaciji da Ministarstvo financija eventualno i poništi takvu odluku, da se nađemo u novim problemima, da skupština donosi nezakonite prijedloge, odnosno da dokumentacija nije potpuna. No, očekujemo da će se ili ona upotpuniti ili da će netko to pojasniti, demantirati, do tada ja stojim kod ovog stajališta. Gospodine Kojić, s vama sam razgovarao malo prije na hodniku. Dakle, vi tvrdite da kredit sam po sebi, njegova intencija dizanja da se, dakle, podmire nekakve dospjele obveze, da se zapravo to, kako je gradonačelnik rekao, prodiše, nije loše. Ali način je u biti ove neke stvari da u toj cijeloj priči nedostaju i zato je to možda i pogrešno ili loše. Evo da razjasnite možda gledateljima u čemu je problem s ovim kreditom. Dakle, reprogramiranje financijskih obveza u svakom slučaju olakšava financijsku situaciju onoga koji ide na reprogram. Daleko je lakše pratiti obveze kada imate jednu ili dvije nego kad ih imate 15, koje skakuću remete tijek likvidnosti i novčanog toka. To je nedvojbeno. Međutim, zašto ovako brzo? Zbog toga što su očito dospjele neke obveze i vile su pred očima i traži se brza reakcija. To su obveze, oni kažu, bivše gradske vlasti, dakle one koje ste vi pripadali. Ma nije samo bivše gradske vlasti. Naime, premalo je vremena da bi objasnio u čemu je intencija. Nebitno je to sada čije su obveze nastale, da su i od bivše gradske vlasti. Ono što je bitno ovog momenta je da to treba napraviti u miru, ne ovako ishitreno, tako da je pred zastupnike u skupštinu dostavljen nedostatni materijali. Dakle, mi imamo ono čime se želi osigurati povrat kredita, da su založene nekretnine. Uz te nekretnine nisu prikazane vrijednosti. Mi ne znamo koliko su te vrijednosti. Tu se unutra nalazi savudrija od nekih 300 tisuća kvadrata. Tu se nalazi Duga uvala opet od dodatnih 300 tisuća kvadrata. Mi smo prije dvije godine prodali 700 kvadrata po cijeni od 150 eura. Prema tome, ta je cijena sigurno sada više, jer se ne radi o ficleku nekom putu, nego se radi o cijelom kapacitetu gdje cijena takvog kvadrata u Istri najmanje je 300 eura. Prema tome, mi nemamo tu spoznaju. Druga stvar je sudužništvo. Tri ozbiljne tvrtke u vlasništvu grada Zagreba, a to su Gradska plinara Zagreb, Gradska plinara Zagreb Opskrba i Vodoopskrba i Odvodnja. Zastupnici Gradske skupštine nisu dobili na uvid akt kojim se prihvaća takvo sudužništvo. A taj akt mogu potpisati samo osobe koje su po zakonu ovlaštene za zastupanje tih trgovačkih društava, a ne skupština. Skupština daje suglasnost da uprava potpiše takav akt. Ali su odbili to potpisati, ne žele, dakle, staviti svoju imovinu na bubanja. Bez toga se ne može potpisati ugovor i to je navedeno kao jedan od oblika
to sudužništvo, jedan kao oblika osiguranja i to nije prikazano niti zastupnicima Skupštine. Nadalje, nemamo ugovore o cesiji kojima se ustupa potraživanje holdinga od grada Zagreba ukoliko holding ne vrati taj kredit. Mi nemamo te ugovore o cesiji, da ih vidimo ovdje isto priložene u Gradskoj skupštini. Dakle, radi se o jednom ogromnom šlamperaju koji je uzrokovan velikom brzinom zato što su očito obveze došle i već to govori da je veliki rizik jer je velik broj banaka koji je uključen unutra. Samim time velika osiguranja se traže, sudužništvo, nekretnine za koje ne znamo kolika je njihova vrijednost, ustupanje potraživanja i tako dalje, a neperfektna je dokumentacija. Ja, po meni, to ne može biti donešeno na skupštini dok se ne udovolji tim zahtjevima. A upozorenje bi poslao i članovima uprave ova tri trgovačka društva da oni su ti koji odgovaraju za sudužništvo i da dobro razmisle što rade jer mogu se dovesti u situaciju da odgovaraju za kazneno djelo. Evo, čuli ste, šta vi na to kažete? Dakle, vi isto raspolažete s ovim svim informacijama i zato je to vama sve od početka sporno. Što kažu vaši stranački kolege, a što kažu vaši koalicijski partneri? Dakle, evo, i drugi kažu, dakle, fali dokumentacije, nema suglasnosti ovih društava, nije navedena vrijednost imovine, a dakle, izgleda ta vrijednost je puno, puno veća od tog samog kredita. Što kažu drugi na to? Evo, kratko. Da, dakle, ja sam također to komunicirao da za sada nemamo svu dokumentaciju. Ja očekujem da ćemo dobiti ili neko objašnjenje zašto ona nedostaje. Kod nas je kolegica Vasić dakle, obradila kredit što se tiče jednog ekonomskog, financijskog pogleda i on je sasvim u redu, kao što je rekao i gospodin Kojić. Dakle, pravo je dakle, reprogramirati i to je dobar i razuman potpuno potez. No, mi moramo imati sve dokumente da bismo uopće mogli raspravljati i glasati o njemu. Evo, vraćamo se sada, Sanja, tebi u studiju. Ovdje se sjednica nastavlja, ako možemo to nazvati nastavkom sjednice, jer evo, tu se samo redaju pauze, doći će vrijeme one veće pauze za ručaka, tu se redaju stanke, da zapravo ne znamo, ne možemo niti reći u kojem smjeru će ovo ići, vidjet ćemo uopće kad dođe, ako danas dođe ta točka na dnevni red, ako bude kvorum, jer se ovdje pričaju o rušenju kvoruma, da bi oporba srušila kvorum vladajućima ako bude za to mogućnosti. Dakle, jednostavno prerano je reći za razvoj situacije se iz minute u minutu ona mijenja. Evo, vraćamo se u studio Zuma. Hvala ti, Tomislave, puno na ovom detaljnom javljenju i naravno hvala tvojim gostima. Svakako ćemo ostati na Gornjem gradu i pratiti cijeli razvoj situacije. Uopće ne sumnjam da danas neće biti jako zanimljivo, posebice tebi, Tomislave. Želimo ti ugodan dan. A mi eto nastavljamo s našim drugim temama, ovaj puta više na nacionalnoj razini, onoga što se zapravo svih nas tiče, ne konkretno stanovnika Zagreba. Danas ćemo razgovarati o novim mjerama, odnosno paketu pomoći koje je vlada donijela prošloga tjedna. Puno je tu oprečnih razmišljanja, puno je i hvale, ali i kritike. Mnogima je dobrodošlo, mnogima i nije. Mnogi su zadovoljni kako to inače biva. O tome ćemo danas razgovarati i povezano s time novom zakonu o radu koji bi uskoro trebao stupiti za snagu, koji doista donosi neke znatne izmjene, ako se ne varam, nekih 9 ključnih promjena. O svemu ovom što sam danas navela, razgovarat ću sa mojim današnjim gostima u studiju koje srdačno pozdravljam. Gospodin Dražen Orešćanin, član Upravnog odbora UGP-a. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. I gospodinom Krešimirom Severom, predsjednikom nezavisnih hrvatskih sindikata. Gospodine Sever, također, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Pozdrav svima koji nas gledaju. Evo, zapravo puno bismo mi mogli pričati što bi imali za izdvojiti svem onom što se dešavalo proteklih dana, ako ne i tjedana u Hrvatskoj. Ali ajmo krenuti sa ovim novim mjerama, paketom pomoći građanima i poduzetništvu sa svim onim s čim se borimo, kako građani, tako i poduzetnici na, ajmo reći, jednoj dnevnoj razini. Vi ste rekli nismo zadovoljni s ovim mjerama vlade. Na što ste konkretno mislili?
Dakle, tu postoje neke elemente sa kojima zaista prvenstveno mali poduzetnici mogu biti zadovoljni. To da je cijena električne energije do određene potrošnje za njih prilično prihvatljiva u odnosu na ova zadnja povećanja koja su bila. I također još jedna mjera koja je dobra je povećanje ovih neoporezivih naknada koje se mogu isplatiti zaposlenicima. Ono što nas u stvari čini nezadovoljnim je to da su to kratkoročne mjere i da na horizontu i na vidiku nema nikakvih sustavnih reformi koje bi dugoročno jačale naše gospodarstvo i položaj malih poduzetnika. Ono što nam se ne sviđa su ograničenje cijena prehrambenih proizvoda koje mogu imati vrlo negativan utjecaj. I kontraefekt. I kontraefekt. I treća stvar, ono što nedostaje je bilo šta vezano uz cijene plina. Budući da jako puno malih poduzetnika jako ovisi o plinu, a u odnosu na prije godinu dana, što smo mi već tada počeli upozoravati, su cijene narasli preko 400% i taj dio troškova je još jako, jako velik. Jesu li ove mjere zakasnile u određenoj mjeri? Mislim, puno bismo mi sad mogli ulaziti u detalje i konkretno što znači 21 milijarda kuna. Je li to točno 21 milijarda kuna koja dolazi iz budžeta, odnosno iz državnog proračuna, ako ne uzmemo pomoć Europske unije i sve slično? Dakle, vlada se, ajmo reći, hvali da daje, ali nije točno da je to konkretno cijeli iznos. A vi konstantno i kontinuirano zapravo spominjete te reforme, smanjivanje određenih nameta, snižavanje PDV-a. Do sada ste dosta dobro komunicirali, ajmo to tako reći, ali nema pomaka. Imam osjećaj kao da se stalno nešto priča, ali nema svrhe. Ili ima svrhe? A nažalost, nekakvih konkretnih pomaka nema i sve te mjere su vatrogasne. Tu ste u pravu. Dakle, nije to sad 21 milijarda eura koju će vlada, koju će vlada izdvojiti iz rezervi proračuna ili nečega. Dakle, recimo imate u tim mjerama 6 milijardi, odnosno 5,9 milijardi kuna te razlike u cijeni što će biti manja električna energija. Dakle, to je nešto što u stvari Hrvatska elektroprivreda uglavnom neće naplatiti svojim korisnicima, bilo kroz cijenu energije, bilo kroz PDV što se obračunava na to. I tu ste isto također u pravu, jesu li te mjere zakašnjele. Ono što je nekako pitanje, zašto je uopće došlo do toga da te cijene energije toliko podivljuju i da narastu puta 10 puta, i ono, i zašto je uopće i HEP i drugi distributeri, zašto su koristili tu sintagmu da su to cijene na globalnom tržištu, kada Hrvatska proizvodi 70 do 80% električne energije za svoje potrebe, i ta kalkulacija koliko ta energija košta da se proizvede i distribuira je vrlo transparentna. Tako da, u principu, ono što mi uvijek doživljavamo od vlade je, su nekakve mjere koje gase požar, koje su praćene... Vatrogasne mjere. Tako, koje su praćene vrhunskim PR-om. Dakle, za vas je ovo marketinški dobro odrađeno, međutim... Marketinški je dobro odrađeno, ima nekoliko poteza koji će zaista koristiti poduzetnicima i građanima, ali nekako imam osjećaj da dvije glavne stvari koje se pokrivaju su gašenje požara i marketing koji će u stvari rezultirati time da ova zadnja afera što je bila u INI, da se umanji loš efekt toga prema vladi i prema vladajućoj stranici. Vratit ćemo se kasnije na to. Evo, gospodine Sever, vaš stav, nove mjere, paket mjera, jeste li vi složni s time? Je li to dobro i u kojoj mjeri je to dobro? Gdje je tu sad kupac, radnik, u kojem položaju, po vašem mišljenju? Mi smo i na sastanku sa predsjednikom vlade, gdje smo bili upoznati sa mjerama, rekli da smo zadovoljni samim paketom i širinom, obuhvatom kako to ide. Radi toga, jer na jednoj strani je to paket koji obuhvaća sve građane, a onda još dodatno unutar svih građana obuhvaća i pojedine ugroženije kategorije.
umirovljenike s jedne strane, nezaposlene s druge strane, obitelji koje ostvaruju pravo na dječji doplatak. Dakle, tu je još nekakav dodatni paket koji olakšava upravo tim kategorijama. Jesu li potpuni? Je li po vašem mišljenju potpuni? Dopustite, kad još dođemo i do povećanja i ovih subvencija ili potpora za one koji su energetski siromašni, dakle i za plin i za struju, s 400 na 500 kuna, sve to zapravo zaokružuje jednu cjelinu. Činjenica je da na svemu tome na kraju stoji da će električna energija za najveći dio građana biti na razini kako je bilo i do sada. Plin tako već stoji od 1. travnja i tu negdje stajemo. Pa čak i ovo zamrzavanje cijena, ispuštanje cijena nekih prehrambenih artikala je dobro došlo za veliki dio građana. Sad dođe i onaj ali. Naravno da pri tome kad je god riječ o zamrzavanju nekih cijena, pa i ovih koje su dobro došle za ogroman dio umirovljenika, ljudi sa manjom kupovnom moći, da je to njima samima dobro, ali izlaže riziku zapravo sve nas zajedno radi toga što nema, bez obzira na to što su rekli da su dogovorili tako i sa trgovcima i sa proizvođačima, ali nema nikakvog jamstva da se neće dogoditi da će netko od trgovaca ili proizvođača jednostavno ne puniti do te mjere police do koje bi mogao, da će zapravo izazivati umjetnu nestašicu ili mu sili te robe ne isplati prodavati. Sada se to upravo i zapravo događa. Ili na drugoj strani je tu zarada s kojom nije kalkulirao, iako su primjerice, kad je riječ o trgovcima, dobili i te potpore vezano za smanjenje cijene električne energije, pa bi na toj strani mogli naći neka sredstva kojima će pokrivati možda smanjenje i ovih cijena ili eventualno to spuštanje marže negdje, ne znam, do razine jedne kune. Ono što je na drugoj strani isto moguće da upravo to zamrzavanje cijena na jednom području, zapravo i kad je riječ o hrani, otvori prostor da onda poskupljuju neki drugi artikli. Pa da primjerice, ako je sad zamrznuta cijena jednoj kategoriji svinjskoga mesa, pri tome poskupe neke druge. Cijelom piletu poskupit će neke prerađevine. Ali građani isto tako mogu otići negdje drugdje i potrošiti taj svoj novac. Gdje, na primjer? Pa u susjedne zemlje. Ne bi ni tamo puno bolje prošli. Radi toga što je činjenica da je došlo sada stvarno, ovo nije kriza koja se događa Hrvatskoj, ona se događa Europi pa i svijetu. I nema tu nekakvog puno prostora da se negdje nešto puno jeftinije prođe. Ono što se još može dogoditi, a to je upravo problem kod proizvođača. Mi znamo da kad je riječ i o proizvođačima mlijeka, da oni već godinama trpe izuzetno snažan negativan udar od strane jeftinog uvoza koji doista ugrožava našu proizvodnju mlijeka jer su pritisnuti niskim otkupnim cijenama i u tome svemu skupa mnogi od njih su već odustali od proizvodnje. Kod proizvodnje svinjskog mesa se događa to isto, da jeftini uvoz praktički koji se nađe na policama pritišće one koji proizvode preko otkupljivača da su te cijene toliko niske. Nama se ti ljudi javljaju i sa jednog i drugog područja i kažu da im doslovno dođe za rasplakati se kad vide kolike su im ulazne cijene, bilo da je riječ o plavom dizelu, bilo da je riječ o stočnoj hrani, bilo da je riječ o gnojivima ili nekoj drugoj kategoriji i koliko njih košta ulaz. Na kraju dođu otkupljivači i pritisnu ih do maksimuma jer nemaju kome plasirati robu, a onda na trećoj strani kad vide koliko ta roba dođe na policama, to je ono što mi napravimo. Dobro, to bi vlada onda, evo imamo sad taj paket pomoći, zar nije onda bolje i jednostavnije da vlada snizi poreze nego da daje ovako pakete pomoći? Ali ta priča o snižavanju poreza isto ima i drugu stranu. Mi ne možemo dovijeka pričati o snižavanju poreza jer kad bismo danas pitali bilo koga, svak bi rekao neću plaćati porez, on mi je skup. Međutim, iz tih poreza se financira cijeli sustav javnog djelovanja u jednoj zemlji, pa tako i u Hrvatskoj. Ne samo plaće zaposlenih u državnoj i javnim službama, nego i cijeli niz drugih stvari, pa u krajnjoj liniji ove potpore koje idu isto tako. Tako da i kad je reč čak i ovom neporezivom primanju koje će radnici moći ostvariti, koje se sada povećava u solidnim iznosima, mi na sindikalnoj strani smo nikad protiv da se pomogne, barem kad je riječ o ovoj potpori koja bi se mogla nazvati potporom zbog ove krize, zbog inflacije. Međutim, situacija je takova da naše iskustvo govori da kad se događa upravo to povećanje neoporezivih primanja, da dobar dio poslodavaca sjedne sa sindikatima ili radnicima i kaže ovako, mene bi ta nekakva mjesečna plaća u bruto iznosu, ako je povećam primjerice, koštala 600 kuna, radnik će dobiti, ne znam, 350 ili 400, 350. U svemu tome skupa, ja radniku nudim neoporezivo 400, a pri tome ću ja uštedjeti,
radnik će dobiti toliko koliko dobije, ali u tim uvjetima nema uplate doprinosa. Na kraju krajeva, ta isti radnik kad odlazi u mirovinu u neko doba, bude siromašniji. To je najbolji pokazatelj upravo u sustavima trajno niskih primanja. Kako, to su kako, recimo tekstilci ili označava, neko. Kako komentirate kratko situaciju sa poljoprivrednicima? Recimo proizvođači suncokreta koji su preprodavali po, ne znam, 4,5 kune, sada imaju po 4,10. Nije li vlada njima zapravo naškodila sa ovim novim problemom? Vlada je obećala da će sa druge strane dati potporu i ribarstvu i poljoprivredi. Poljoprivreda izravno iz proračuna, ribarstvo, ali plus nekakve druge potpore. Sve skupa se penje zajedno sa ribarstvom na blizu možda i 1,800 milijuna kuna. Dakle, sad sve ovisi o tim ulaznim potporama kojima treba poljoprivrednicima pomoći. Jer i kad sam spominjao, nije ovdje priča samo mlijeka i samo svinjskoga mesa. Naša poljoprivreda godinama trpi snažan udar od toga jeftinog uvoza. Mi godinama imamo taj problem gdje praktički poljoprivreda se domaća guši, potiče se jeftini uvoz izvana jer su i hrvatski građani zapravo siromašni pa kupuju što jeftinije na policama. Najbolje prođu otkupljivači, preprodavači, u krajnjoj liniji, a najgore na jednoj strani proizvođači i na drugoj strani krajnji kupci. Evo, spomenuli ste porezi, puno je šira priča oko toga, ali poduzetnici to vjerojatno ne gledaju na taj način. Veliki porezi za poduzetnike nisu baš dobrodošli. Kako se nositi s tim? Kako se sad poduzetnici nose sa svim tim silnim nametima, porezima? Koliko zapravo nameta jedan poduzetnik mora plaćati? Pa, teško ih je sve i pobrojati. Vi ste specifična industrija, evo, konkretno IT, pa je možda, neću reći lakše, ali drugačije. Pa dobro, evo, ja moram priznati da iz nekakve pozicije naše koje smo IT-u, pogotovo mi koji radimo puno na stranim tržištima, mi smo relativno privilegirani da tu krizu na našem poslovanju ne osjećamo toliko. Ali činjenica je da ono, kroz 30 godina, dakle, standard u Hrvatskoj ne raste. Zaostali smo za svim zemljama bivšeg istočnog bloka. Kompletna javna infrastruktura nam je katastrofalna. Dakle, od željeznica, bolnica, gospodarstva, mirovine su male. Evo, sad smo baš gledali na ovom prošlom prilogu. Zgrada Gradske skupštine Zagreba, ispred koje je snimljen prilog, se doslovno raspada. Dakle, ono, to je rezultat nekakvog vođenja države kroz 30 godina koje je bilo tako kako je. A sa druge strane, niko od ljudi koji vode državu nema iskustva iz privatnog sektora. Nikada nisu nekome isplatili plaću koju su samo zaradili. A mi opet koji smo u gospodarstvu smo relativno uspješni. Dakle, hoćete reći da nemate kvalitetnog sugovornika, s druge strane, iskusnog koji to može razumjeti? Nažalost, takva je situacija. Dakle, evo, danas ministar financija izjavljuje ukoliko ove mjere ograničenja cijena ne daju rezultate, mi ćemo ograničiti cijene za još više proizvoda. Što konkretno mislite o tom ograničavanju proizvoda? Mislim da je to potpuno pogrešno. Mislim da je to potpuno pogrešno zbog toga što su takve stvari su probavane prije i praktički od 1970. nigdje u zapadnom svijetu to nije primjenjivano zato što jednostavno se vidi da ne daje rezultate. Dakle, ako se sjećate tamo negdje iz 30. godina prošlog stoljeća takvih nekakvih zabrana koje su rezultirale ilegalnim pecarama, ilegalnim klaonicama i takvim stvarima, to jednostavno vodi u još više sive, crne ekonomije i još više kaosa. Dakle, ono što država radi, država ubire i uzima jako puno da bi onda po nekim svojim pravilima to redistribuirala. Ono što je naš savjet je, uzimajte manje i ono, pustite ljude da to distribuiraju onako kako ekonomsko isplatuje država. Naravno da će svaki poslodavac, ako može zaraditi više, da će dići radnicima plaću i da će nagraditi sve one koji tom uspjehu pridonose. Sad kad kažete oni koji zarađuju više,
Evo, čisto kratki komentar na ovaj porez na ekstra profit, odnosno ono što sadržava ovaj cjelokupni paket i nekakve upute premijera da će oni koji zarađuju više, naravno, plaćati više. Većina velikih energetskih kompanija u Europi su privatne kompanije. To nije problem zapravo onda. To nije problem. Dakle, to je bila intencija Europske unije da kažu, ok, ko proizvodi energiju iz obnovljivih izvora, nuklearnih izvora, dakle, ko nema toliko ulazni trošaka prodaje po velikoj ovoj cijeni, on će platiti taj ekstra profit. Dakle, kod nas su glavni kandidati za plaćanje ekstra profita HEP, INA i OMS ulaganja. Dakle, koji su ostvarili ekstra profit preprodajom hrvatskog plina i vraćanjem nazad kroz Luksemburg. Tako da ja zaista ne vidim ko je tu ostvarivo u ovoj krizi nekakav ekstra profit. Treba recimo vidjeti ko je ostvarivo ekstra profit u korona krizi. Dakle, od koga su bolnice kupovale. Dobro, to je specifično je bilo napomenuto da će se više gledati na one koji su iskoristili, ajmo reći tako, krizu za ekstra. Iskoristili su ih uz mogućnost javne nabave i prodaje države. Zakonske mogućnosti. Evo, možda vaš kratki komentar na ovo. Čisto da ne možemo reći sad vlada je pomogla poduzetnicima, naštetila građanima ili je pomogla građanima, naštetila poduzetnicima. Koja bi vaša bila neka formula? Ponovit ću još jednom. Dakle, činjenica je da ovakav oblik krize kakav imamo trenutno, on već nije viđen desetljećima na ovim prostorima pa i šire. Uvijek su krize bile ili su bile ograničene, pa i ona tamo 98. 99. Da, ali ovo sve što se dešava, to se trebalo, o tome se trebalo razmišljati ranije, puno ranije. Postojale su naznake. Postojale su naznake donekle. Činjenica je da, evo, mi smo prvi upozoravali sa sindikalne strane, ja osobno, kad je bila riječ o ovom silnom pumpanju. Ma i oporba i svi su glasno kad je bila riječ o pumpanju tih sredstava iz Europske unije, dakle, gdje se natiskuju enormne količine eura koje će se upumpati onda najprije s jedne strane tijekom 2020. 2021. godine, pa i mi smo radili, zemlje su tako rješavale ovu COVID krizu, da su se zapravo u sustavu pumpale silne količine novca koji je bezvrijedan, koji nije imao potporu ni u čemu, nije imao podlogu. Na kraju krajeva to se mora vratiti kroz povećanu inflaciju. Dodatno i ova najava postkriznog oporavka i otpornosti, gdje se govori o 1000 milijardi praktički sredstava eura koja se upumpava u sustav. Što to znači? Imaćemo hrpetine novca za koji će trebati nešto kupiti. U trenutku kad postoji toliko puno novca, a manje roba, te robe dobivaju na cijeni. Tako i kad je riječ sada o energentima. No, jedna je činjenica. Europa je sama srljala sa svojih pravila koja je imala ranije, srljala je u jednom pravcu liberalizacije zadnjih 20-25 godina. To nije nikakva novost. Kad je riječ o liberalizaciji tržišta energijom. I tu je praktički se došlo do toga da i pod utjecajem velikih multinacionalnih korporacija koje su htjele dodatno ulagati u Hrvatskoj, pa su isto tražile daleko veću slobodu u tome koje su htjele dodatno ulagati u Europi, u svim zemljama Europske unije, koje su tražile da imaju potpuno odriješene ruke pri formiranju sustava, povlačenju sredstava, plaćanju i tako redom i formiranju cijena. To smo vidjeli u Hrvatskoj jednom malom segmentu koji se zvao liberalizacija tržišta naftnim prerađevinama. 2014. godine ukidamo model koji je bio ranije, uvodimo novi model i naftne prerađevine značajno poskupljuju. Pogledajmo cijena, primjerice. Jesmo mi uspjeli liberalizirati to tržište? Apsolutno ono je. Tu su marže drastično porasle za opskrbljivače tim sustavom i oni puno više zarađuju nego što su zarađivali do 2014. Slično se događa sa cijelom energijom u svijetu, tako i u Europskoj uniji. Praktički je energija postala, tržišna roba je bila i do sada, ali je postala burzovno tržišna roba, gdje kao što se na burzi trguje, preprodaje kocka sa naftom i naftnim prerađevinama, tako se kocka sa električnom energijom i plinom. Pogledajmo situaciju, ona je vrlo, vrlo razvidna. Dakle, nije plin i nije struja, nisu poskupjeli sa početkom ukrajinskog rata, nego su poskupjeli već prošle godine. Ali čekat ćemo sad do 1. travnja, za sad smo mirni, za sad građani mogu biti mirni, ali što će biti onda nakon 1. travnja? Onaj tko bi trebao raditi snažne pomake, to je Europska unija. Europska unija treba konačno se maknuti iz svog komoditeta. Ja nisam protivnik Europske unije,
da pače, ali iz svog komfora. Tu je veliki dio ljudi u Europskom parlamentu, u Europskoj komisiji, koji dolaze iz zemalja koje nisu vidjele krize desetljećima, koji nisu nikad iskusili redukcije struje ili nečega drugoga i oni se izrazito sporo pomiču. Gotovo ko pudin, kad ga istresete, on je miran, kad ga malo zatresete, trese, ostane tu gdje je. Dakle, tu je činjenica da oni trebaju brže donositi nekakve mjere, rezultate. Da treba ukrotiti... To nije novost. To, treba ukrotiti to bi trebalo... te cijene. Dakle, pitanje cijene energenata u trenutku kad se najavila obnova, kad se najavio oporavak od COVID-a, kad se najavila dodatna ulaganja, kad su praktički krenuli, tko je najprije poskupila nafta, nije bilo nikakve posebne nestašice niti razloga da poskupi. Poskupio je plin, bilo ga je jednako kao i sada. Poskupila je struja, bilo je jednako kao i sada. U Hrvatskoj imamo jedan problem sa strujom što nam je ove godine malo smanjen taj hidrološki potencijal pa se više uvozi. Ali hoću reći, svi su dizali cijene kojima su digli onda nakon toga mnoge druge ulazne cijene. Posljedica je sad ovdje što jest. Dakle, netko se mora s tim uhvatiti, a na kraju krajeva ko plati? Plate građani, plate dijelom poduzetnici, oni opet na kraju krajeva to uvijek plate građani. Opet iskrcaju svoje cijene koje opet svi mi skupa platimo. Nek netko objasni umirovljeniku kako će sa prosječnom mirovinom u Hrvatskoj koja je negdje 3040 kuna, kako će živjeti u ovim uvjetima. Radniku koji ima recimo u netu 6510 plaću, to je medijalna plaća. Znači do tih 6510 kuna u Hrvatskoj se kreće negdje oko 820.000 plaća. I niže od toga. Dakle, tim ljudima i ovo pojeftinjenje pilećeg mesa, odnosno cijeloga pileta... I svi ovi paketi... Sve i ne znači igra, jel im treba, jasno, zato što su u krajnjoj neimaštini. U Hrvatskoj udio troška hrane u mjesečnoj potrošnji po Državnom zavodu za statistiku malo veći od 25% za prosječno kućanstvo. Kućanstva koje imaju primanja negdje iznad medijalne plaće, preko medijalne do minimalne, umirovljenici, sa prosječnom mirovinom pa prema dole, njima je udio troška hrane preko 30, 40 pa i 50%. A povećanje cijena u odnosu na inflaciju, inflacija je bila 12,3%, a cijene hrane su poskupile 18,3%. Kad je nekome kome udio troška hrane u mjesečnoj potrošnji 50 pa i više posto došlo do porasta toga udara za tih 18%, jasno je da ne može živjeti. Puno je tu... pitanja na koje, vjerujem, nikad nećemo moći niti naći, niti dobiti odgovor, ali to je sad nešto što nas eto čeka sve i nadamo se da ćemo se svi nekako uspjeti kako je eto, zatraženo, ljubazno iz vlade, da svi znamo koliko megavat sati energije smijemo potrošiti ili ne u tom kontekstu. Ajmo, nema aparata na kojem će trošiti puno struje. Upravo to. To je jedna u nizu od problema s kojima se oni svakodnevno susreću. Imamo još nekih 12 minuta, ako se ne varam, do kraja emisije. Brzo nam je prošlo vrijeme. Ja bih malo da popričam o novom zakonu o radu. Evo, za početak, imate li, kakav je odnos možda ili suradnja UGP-a sa sindikatima, evo, i po pitanju zakona o radu i ovih mjera, evo, konkretno? Pa evo, nemam, imate kakvu suradnju? Nemamo nikakvu konkretnu i veću suradnju. Jeste vi sudjelovali na predlogu zakona o... Nismo sudjelovali u predlogu, dali smo samo naše komentare. Dakle, Udruga Glas poduzetnika nije socijalni partner. Dakle, mi smo osnovani tek prije 2 godine. Dakle, nemamo... Je li ima kakvog feedbacka na te vaše prijedloge? Je li uvršteno nešto što ste predlagali? Pa mislim da je dosta naše predloge, to još ne znamo, s obzirom da ti predlozi su sada u javnoj diskusiji. Javnoj raspravi, tako je. Samo da se vratim na ovo. Dakle, Udruga Glas poduzetnika prvenstveno okuplja male i srednje poduzetnike u privatnom sektoru. A to su uglavnom industrije u kojoj nema većeg nekakvog utjecaja sindikalnog udruživanja. Tako da nekakve naše aktivnosti koje mi radimo i aktivnosti sindikata su u stvari vrlo, vrlo slabo preklapaju. Ali što je evo, vaš komentar na prijedlog novog zakona? Dosta je tu izmjena. Ja sam si tu zapisala, teško je to sve i popamtiti zapravo. Hrpa nekakvih čudnih ideja i zamisli. Možda da nam spomenete nešto što ste primijetili, a da vam nije uobičajeno.
Dakle, općenito je Hrvatska visoko regulirana i preregulirana zemlja s obzirom na veličinu našeg gospodarstva. Dakle, tu se uvode još sa novim zakonom dosta odredbi o radu od kuće koje je sasvim lijepo funkcioniralo i bez tih odredbi. Isto tako donosi se novi zakon o sprječavanju rada na crno u kojem postoje također nekakve sporne odredbe od toga, dakle, da osoba koja je samo zaposlena treba voditi evidenciju koja će biti na uvid nekome za nadzor toga. Isto tako da bi, ukoliko se negdje angažira neki podugovarač, da bi svaki od poduzetnika trebao kontrolirati resurse tog podugovarača, što zaista nije primjereno. Tako, je li moguće? Moguće, dakle. Takvi su prijedlozi koji su onako prilično nevjerojatni i nama. Ono što bi nekakva naša intencija i namjera bila je da se opet zakonodavstvo i propisi da se maksimalno pojednostave, da se pogledaju kao uzori države koje imaju to napravljeno jednostavno i efikasno. Naravno da budu zaštićeni i interesi zaposlenika, da budu zaštićeni interesi poslodavaca, isto tako da budu zaštićeni interesi države. I ono o čemu se uopće ne govori, a to je da bi se za većinu zaposlenika u javnim službama njihova prava trebala izjednačiti sa pravima zaposlenih u privatnom sektoru, jer trenutačno imamo situaciju da u većini javnih službi je ono praktički nemoguće nekome dati otkaz i onda kako koja vlast dolazi, tako svako dovodi neke svoje savjetnike, načelnike i nešto. Isto i onda da se smanjujemo, rastemo. Eto. Da, dakle, onda i unatoč digitalizaciji i svemu, i unatoč tome što broj stanovnika Hrvatske opada, javne službe još uvijek imaju nekakav blagi rast broja zaposlenih. Da, dosta zanimljivo. Evo, i vaš komentar, ja sam si tu zabilježila nekih par. Ok, broj ugovora na radu, o radu na određeno vrijeme na 3 ugovora. Poslodavac smije ulaziti u stan radnika koji radi od kuće. Produženje probnog rada ako je radnik odsutan s rada. Smije se zapošljavati za dodatne poslove slobodno. Takozvano light bolovanje i neplaćeni dopust za skrb o članovima kućanstva. I ono što je dosta zanimljivo, vezano zapravo za sindikate, kažu diskriminacija radnika koji nisu članovi sindikata. Odnosno da će se kolektivnom ugovorom moći osigurati da će, recimo, se može dati veća božićnica i slična materijalna prava samo radnicima koji su članovi sindikata. Evo, kratko vaš komentar. Prvo, ako krenemo od ovoga zadnjega, to je izazvalo dosta povika, ponajprije zbog nerazumijevanja. Ovdje vrlo jasno stoji, sami ste rekli, moći će se ugovoriti kolektivnim ugovorom. Uh-huh. Dakle, ako to ugovori sindikat na jednoj strani i poslodavac s druge strane, da članovi sindikata imaju veću božićnicu ili regres, onda će se to provesti. Ako se to ne ugovori, neće se niti provesti. To je ugovorna strana i ugovorna volja dviju strana kao i bilo koji drugi ugovor. Logično je s druge strane da ako sindikati ulažu u kolektivno pregovaranje, plaćaju stručnjaka, analiziraju, financiraju puno toga druga, to u biti rade njihovi članovi, a netko drugi ko praktički ne doprinese ni lipe, to sve skupa dobija, da zato nije niti kriv, niti dužan, niti je traži, niti je pitao. Kad je riječ o ovim nekim drugim stvarima koje ste spomenuli, dakle da, Hrvatska je rekorderka u Europskoj uniji po broju kratkotrajnih ugovora. Mi smo prva zemlja u Europskoj uniji po zapošljavanju na određeno vrijeme do 3 mjeseca. I to je nešto što je nepobitno. Jednako tako smo i zadnja zemlja po brzini zapošljavanja mladih visokoobrazovanih ljudi. Kad je riječ o radu na određeno vrijeme, taj rad na određeno vrijeme je bio poprimio zabrinjavajuće razmjere tamo 2018. 2019. Radi toga jer zapravo poslodavci umjesto da koriste probni rad, koji je uglavljen u Zakonu o radu i gdje praktički može nekoga zaposliti na probno razdoblje i bez obrazloženja, samo uz to da kaže nije zadovoljio u probnom radu, ga može isto tako i otpustiti. Poslodavci zapošljavaju pretežito na određeno vrijeme i od 2003. kad je mijenjan
taj dio zakona. I još dodatno 2013. i 2014. mi svake godine među novozaposlenima imamo njih negdje između 93 i 95% na određeno vrijeme ili u drugom nekom nestalnom, nesigurnom obliku rada. Iz toga je praktički postoji direktiva unutar Europske unije koja daje pravila ponašanja zemljama koje bi trebale ugraditi sigurnosne mehanizme tako da se zlouporaba spriječi. Mi smo imali dva od tri, dakle dužinu trajanja i imali smo razloge. Sada se uvodi i treći, to je broj ugovora. I to je nešto što je sasvim dobro. To će možda više orijentirati poslodavce na zapošljavanje u probnome radu, sve ono što je. Kad je riječ o ovom ulasku u stan. Dakle, radi se o tome da se rad na izdvojenom mjestu rada, i tu bi se potpuno složio sa sugovornikom, dakle, i mi smo sa sindikalne strane rekli da taj dio uopće nije trebalo dirati u zakonu o radu, da je on bio uređen izvrsno i ostavljao je dovoljno prostora da se ljudi međusobno dogovore. Međutim, tu su tražili i sami poslodavci da se puno stvari dodatno uredi. Ono o čemu se tu sada radi, konkretno ulazak u stan, je ako netko radi na izdvojenom mjestu rada od kuće. I tada i poslodavac dužan imati uvid u nekakvu sigurnost, u praktički zaštitu na radu, uvjete pod kojima taj radnik radi. I tada uz dozvolu i dogovor sa radnikom, takav poslodavac može u vremenu kad se radniku najavio i radnik prihvatio, doći vidjeti uvjete u kojima se takav rad odvija. Evo kratko, stoga, naravno ne. Pri kraju smo. Kad očekujete o prvo čitanje u Saboru? Nemamo baš puno vremena, kratko. Završena javna rasprava već prije više od gotovo tri tjedna. I sada nakon toga imali smo još jedan sastanak sa ministrom. Slijedi još nekakvo usuglašavanje unutar resora vlade. To će se uputiti u Hrvatski sabor. Hrvatskom saboru ide prvo čitanje. Mi između toga još uvijek imamo otvorene razgovore. Između dvaju čitanja će opet biti još nekih razgovora. Ići će ponovno u drugo čitanje. Zakon bi trebao biti donesen najkasnije do kraja ove godine, što znači po tome kako zasjeda sabor negdje do 15. prosinca, da bi išao u primjenu sa 1. siječnjem sljedeće godine. Možete pozvati malo glas poduzetnika da razgovarate? U ovim pregovorima sudjeluju oni koji su ostvarili te uvjete prema zakonu o reprezentativnosti. Vi možete slušati. Hrvatska, pa mi smo imali razgovora i bili smo pozvani od predsjednika Glasa poduzetnika na jedan razgovor i on davao nekakve svoje ideje, razmišljanje, mi smo rekli svoje. Dakle, komunikacija postoji. Nikad zatvoreni za to, bez obzira što se o puno stvari ne slažemo, pa tako i oko ovih smanjenja poreza, jer s druge strane i sami poslodavci bi uvijek da su im porezi što niži i da ostane što više ovdje. S time ćemo završiti, jer vjerujemo, tako je, vjerujemo da je u interesu svima nama i građanima i poduzetnicima da imaju platformu s kojim mogu stvarati i otvarati nova radna mjesta i plaćati naravno svoje zaposlenike. Gospodo, hvala vam najljepša što ste bili moji gosti. Evo, brzo nam je vrijeme proletilo. Svakako ćemo vas imati u vidu, pozvati ponovno. Biće prilike od toga, to uopće ne sumnjam. Za sada vam se zahvaljujem i eto, želim vam sve najbolje u daljem radu. Hvala na pozivu i doviđenja. Hvala lijepo još jednom. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama u prvoj jesenskoj emisiji Zoom. Sutra će s vama biti kolega Marijan Opačak i sutra vam donosimo jako puno zanimljivosti. Stoga ne propustite Zoom sutra u 13 sati i 15 minuta. Želim vam ugodan dan i doviđenja.